Europskom parlamentu većinom glasova izglasana Rezolucija o seksualnom i reproduktivnom zdravlju žena i pravima u EU koju je kao izvjestitelj uspješno obranio i njezinom izglasavanju najviše doprinio SDP-ov europarlamentarac Fred Matić. Posljednjih dana smo intenzivno komunicirali i poznato mi je s koliko mržnje, podsmjeha i difamacije je bio suočen, ali isto tako bio je uvjeren da radi ispravnu stvar. Fred Matić je heroj. Heroj u ratu, heroj u miru. Njegova djela govore za sebe. On zna zašto je branio Hrvatsku. Zna za što je odrobijao u srbijanskim logorima. Zna zašto se zauzeo za prava žena. Mnogim muškarcima mogao bi biti uzor. Nažalost, za mnoge muškarce bio je objekt prostačkih i vulgarnih poruka. Ova rezolucija poruka je svim ženama Europe i Hrvatske. Niste same. Vaše zdravlje, vaši osobni odabiri, vaš život u vašim je rukama i nikakve tuđe ruke nemaju vam pravo vezati vaš razum i oduzimati vaše dostojanstvo. Ova rezolucija nije uperena ni protiv koga. Ona je poticaj da se na cijelom teritoriju EU osigura adekvatna zdravstvena zaštita žena. I ne radi se samo o pobačaju, radi se o čitavom spektru usluga kao što je medicinski potpomognuta oplodnja, skrb za trudnice, rodilje i babinjače, zaštita od rodno uvjetovanog nasilja, liječenje neplodnosti, sveobuhvatni seksualni odgoj za mlade, dostupnija kontracepcijska sredstva, ukidanja štetne prakse, dogovorenih ranih brakova i brakova s djecom. Naravno, konzervativci su se uhvatili samo i jedino pobačaja i tobožnjeg ukidanja prava na priziv savjesti. Morat ću ih razočarati. Nema ukidanja priziva savjesti, ali poziva se na dostupnost zdravstvene usluge. Što se tiče pobačaja, on mora biti dostupan i nediskriminirajući. Pravo je žene da odlučuje o svojem tijelu i stanju ako to želi. Nitko, pa ni rezolucija, a ni mi iz SDP-a ne zalažemo se za pobačaj kao afirmativan čin. Niti želimo da se on potiče kao sredstvo kontracepcije. Ali žena mora biti slobodna u svom izboru, kao što je liječnik slobodan pozvati se na priziv savjesti. Ništa manje ili više od toga. Hrvatska je laička, sekularna, svjetovna država. Ne postoje religijski i svjetonazorski razlozi koji bi bili iznad slobodne volje svakog građanina i građanke i koji bi nas vraćali u srednji vijek. Crkva ima svoje poslanje i vrši ga slobodno, ali ne može se i ne smije se miješati u unutarnje odnose države. Kao što država ne vrši pritisak na njezino djelovanje, tako ni crkva nema pravo utjecati na temelje laičke države. Primjetne su situacije gdje grupe ljudi neprimjereno i ispod svake razine stoje u krugu bolnica i pokušavaju utjecati na slobodan izbor žena. Ako im je do molitve, postoje crkve i za to predviđena mjesta. Ali da se građani uznemiravaju zbog osobnog svjetonazora grupe ljudi, smatram nedopustivim i štetnim po ugled sekularnog društva i države. Zato najavljujem kako će SDP predložiti zakonsku odredbu po kojoj bi bolnice bile slobodne zone od bilo kakvih pritisaka i vjerske indoktrinacije. Caru carevo, Bogu Božje. Žena nije drugotna, kako ju prečesto u javnom diskursu obilježavaju klerikarci s nazadnim tendencijama. Žena je prva kao i muškarac. Ako smo slobodni, onda ćemo slobodu prihvatiti u svim njezinim oblicima. Ovom rezolucijom Europa je pokazala zašto je najbolje mjesto za život. Mjesto slobodnih žena i muškaraca kojima je država partner, a ne tutor. Previše je suza proliveno, masnica pretrpljeno, verbalnog i fizičkog nasilja doživljeno da bismo stajali po strani. Ovom rezolucijom Europa je pokazala da je na ispravnoj strani povijesti i budućnosti. S ovom rezolucijom to će lakše moći potvrditi i Hrvatska. Još jednom, iskrene čestitke Fredu Matiću i njegovim suradnicima. Vrijeme će pokazati kako je upravo ova rezolucija početak promjena u Hrvatskoj. SDP ih je pokrenuo i u njima će itekako sudjelovati.